U višnjem javnom tužilaštvu u Zajčaru sutra će ponovo biti saslušan Srđan Janković, osumnični za ubistvo dvogodišnji Dank Ilić, potvrđeno je za u tom tužilaštvu. Saslušanje je planirano u srdu u 10 časova, a razlog ponovnog saslušanja su dodatna pitanja postupajućeg tužioca. Srđan je prethodno saslušan u tužilaštvu počkom juna kada je ingirao krivicu, dok s prvi put nakon hapšnja branio čutanjem, odnosno iskoristio svoje zakonsko pravo da ne iznosi odbranu. Drugi optužni Dijan Dragijević priznao ubistvo njih dvojica snalaz u pritvoru dok je otac Dijana Dragijevića, koji sumnjiči da je pomogao sinu da prmsti tlo dvojčic nedavno puštni iz pritvora. Jer za krivično dlo pomoć učiniocu nakon izvršnja krivičnog dla, pritvorno može trajati duž od dvamsca. Na društvenim mrežama kruže priče da je osumničeni ucenjen i da će morati da prizna krivicu iako kako većina građana veruje da osumničeni nisu krivi. Narod veruje u teoriju da iza svega stoji direktor vodovoda Goran Pavić i majka Danke. Ivana Ilić Kruži priča da je Goran izdao putni nalog osumničenima baš tog dana da se nadju u Banjskom polju i u to vrijeme kada je bila Ivana Ilić i prijavila nestanak male danke. Postoje mnoge teorije, ali još uvek ne znamo šta je prava istina. Šta će osumničeni sutra izjaviti da li će promeniti iskaz ili ostati pri tome da nije kriv, ostaje nam da vidimo.